Evo, ja se srdačno pozdravljam, želim izraziti svoje zadovoljstvo što se inicijativi Hrvatskih suverenista Zaštitimo hrvatsku kunu priključuje još jedna politička opcija, danas Hrvatska stranka Prava. Ovim putem pozdravljam predsjednika gospodina Nikicu Augustinovića. Do sada se već u ovoj našoj inicijativi priključili generacija obnove i neovisni za Hrvatsku. Izuzetno me raduje što je HSP danas s nama, je to stranka koja ima infrastrukturu na terenu i koja može sa svojim članstvom pripomoći u realizaciji ove naše inicijative, odnosno prikupljanju potpisa koje će se dogoditi u drugoj polovici listopada ove godine. U zadnjih nekoliko dana svjedoci smo sve žešćih napada od krajnje lijevice pa do krajnje desnice, odnosno od lijevog pa sve do desnog političkog spektra na ovu našu inicijativu, što nas i ne čudi. Ne čudi nas kada napadi dolaze od HDZ-a i SDP-a, jer se radi o strankama koje provode globalističku politiku, politiku klanjanja evropskim moćnicima. Međutim, čudi nas kada prozivke dolaze od pojedinaca iz takozvane demokršćanske oporbe, koji smatraju da hrvatski suverenisti nisu relevantan politički čimbenik koji nije u stanju provesti ovakav bitan referendum. Ovim putem želim svima njima poručiti da će Hrvatski suverenisti zajedno sa strankama koje su nam do sada dale potporu sakupiti dovoljan broj potpisa. Ne zato što ovu inicijativu vode Hrvatski suverenisti, već zato što to želi hrvatski narod.